Veliki pozdrav svima, u današnjem videu objasnit ćemo kako možete dobiti airdrop koristeći test transakcije putem Monad testneta, dakle bez korištenja pravog novca. Ono što će vam prvo biti potrebno je dakle neki Web3 wallet. U ovom slučaju ja ću koristiti MetaMask. Ukoliko ne znate kako da instalirate MetaMask, u gornjem desnom uglu pojavit će se link kako da instalirate sam wallet. Dakle, nakon što ste instalirali sam wallet, doći ćete na ovu stranicu koju ćemo ostaviti u opisu ovoga videa i kliknuti na Manually Add Network. Nakon toga Add Testnet to MetaMask i kao što vidimo prozorče se otvara gdje ćemo kliknuti prosto Approve. Dodavanje networka i to je to. Dakle, uspješno smo dodali sam network. Dakle, nakon što smo to odradili, nakon što smo dodali testnet u naš Web3 MetaMask wallet, pokazat ćemo sada kako dobiti same tokene. Dakle, u ovo prozorče ovdje upisat ćemo našu adresu i kliknuti na Get Testnet Mon. I samim tim Monad će vam poslati vaše test tokene. Ukoliko imate problem, dakle, kao što vidimo u ovom slučaju ja nisam mogao da dobijem tokene, testnet tokene možete dobiti dakle i putem ove stranice koju ćemo ostaviti u linku opisa ovoga videa. Nakon što ste dobili vaše testnet tokene, sada ćemo pokazati kako možete nešto i kupiti dakle na samom Monad page-u putem vaših tokena. Evo, došli smo dakle od ovdje gdje ćemo napraviti naš prvi trade i upisat ću prosto na primjer 0.01 i buy duck. Idemo executing, potvrdit ćemo sve dakle u MetaMasku, confirm i to je to. Kao što vidimo, dakle zamenili smo 0.01 Moon za DAC u ovom slučaju. Dakle, napravili smo našu prvu transakciju. Naravno, napominjem još jednom da je ovo sve testnet, dakle i ovim putem treba znati da ovo nisu dakle pravi tokeni, već testnet tokeni. Ukoliko vam se ovaj video svidio, možete zapratiti naš kanal u buduće, očekujem vas još mnogo dobrog kontenta, a mi se vidimo u nekom od budućih videa. Pozdrav!